reći, znači nakon 5-6 godina hrvatski javnost malo počeli gledati na automobili, da bi nakon prosto gradili to postoje nekakav mali promet, a prvi nekakav bitni promet kako danas poznamo, bio je tek u 50 godina. Evo, to vam što se tiče povijesti, neću vas puno pričati. Šantari, to me nisu branili.